Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. U situaciji kada imamo okupirane institucije, sve, u petak će okupirati Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Vidimo i ove najave izmjena Kaznenog zakona gdje vas žele zaustaviti da pišete o istragama protiv najbližeg kruga Plenkovićevih suradnika. Jedino tijelo koje se još uvijek opire, ali kojeg blokiraju, na koje ne žele doći, je Antikorupcijsko vijeće. Zato ću, dok budem u mogućnosti kao predsjednik tog vijeća, ali kao saborski zastupnik, stajati uz ljude koji u Hrvatskoj razotkrivaju i korupciju i nezakonitosti. Prije točno godinu dana, malo više od godinu dana, 8. veljače 2022. godine imali smo javno saslušanje na Antikorupcijskom vijeću gdje je zaposlenik Veterinarskog instituta koji je danas sa mnom, Tomislav Bedeković, upozorio na niz nezakonitosti u radu instituta. U međuvremenu je dobio otkaz na institutu. Sad ima i prijetnju tužbom od strane ministra Fuchsa, sve ono na što je upozoravao se pokazalo točnim. Dakle, evo, ukratko, on će vrlo vjerojatno nešto više reći, ali ja ću malo to pojednostavniti za vas i za javnost, jer je dosta kompleksno i meni se teško, iako sam se bavio tom temom, teško mi je ući u nju, ali uglavnom ovako funkcioniraju stvari. Imate zaposlenike Veterinarskog instituta koji primaju plaću od Ministarstva znanosti kao znanstvenici. Istovremeno imaju monopol za Ministarstvo poljoprivrede gdje obavljaju nalaze veterinarske i tu dobivaju preko Ministarstva poljoprivrede kao monopolist dodatke na plaću. I Ministarstvo financija i Visoki upravni sud je u više navrata, dakle, rušio te njihove odluke, čak 4 puta jednu odluku je mijenjao i pokazalo se da na taj način ne mogu biti plaćeni za svoje radno vrijeme, ne znam, 8 sati i onda imati još u istom tom radnom vremenu dodatke za plaću koje primaju od Ministarstva poljoprivrede. Pa tako ravnatelj instituta ima plaću 27.000 kuna, dakle puno više od premijera, neke od plaća su, ne znam, evo ovdje sam to izvadio 20.000 kuna, 19.953, 18.316 i tako dalje. Sve te nezakonitosti na koje je gospodin Bedeković upozoravao su se pokazale točnim, on je dobio otkaz, sad mu ministar Fuchs prijeti tužbom, ja se nadam da će biti vraćen na posao i on u to vjeruje, ali zapravo to pokazuje kako u Hrvatskoj prolaze oni koji upozoravaju na nepravilnosti, na nezakonitosti i na korupciju. Sljedeći na udaru ste vi, mi smo iz oporbe odavno na udaru i jasno je u kojem smjeru ova zemlja ide, ali ja mislim da je ovaj premijer toliko načet, da je ova vladajuća većina toliko načeta da ona ide svom kraju i da od ovih najava na kraju neće biti ništa, da one samo pokazuju nemoć premijera, dakle, koji je pod snažnim udarom kritika zbog svega onoga što ta njegova korumpirana klika radi.